Jučer u dopodnevnim satima osoblje neonatologije naše klinike za ženske bolesti porode, za ginekologiju porodništvo, nas je izvijestilo da postoje saznanja o 6 slučajeva djece koje imaju simptome enterovirusne bolesti. To je bio prvi glas koji smo mi dobili i u to vrijeme dobili smo saznanja da od tih 6 djece 4 ima potvrđenu enterovirusnu bolest, što je nama bio znak upozorenja i u istom času smo obavijestili sve nadležne strukture o situaciji koja se događa i počeli automatski poduzimati sve potrebne mjere kako bi se spriječilo širenje i bolest stavila pod kontrolu. Obavijestili smo nadležne službe, obavijestili smo epidemiološku službu, sanitarnu inspekciju i jučer smo već imali prvi sastanak sa njima već u 13:30 i na tom sastanku donesene su mjere koje se je potrebito provoditi u klinici za ginekologiju i porodništvo kliničke bolnice Sveti Duh kako bi se situacija stavila pod kontrolu. Te mjere su u tijeku od danas, postoji 12 mjera, dominantno se radi čišćenje, priprema prostora, nosit ćemo ponovno zaštitne maske, jedan vremenski period i pokušavamo naći kojim putem je enterovirus ušao u našu zdravstvenu ustanovu.